svaka treća žena u Europskoj uniji žrtva je nekog oblika nasilja. U zadnje 10 godina u Hrvatskoj je ubijeno 300 žena. Maltretiranje, zlostavljanje, ubojstva. Ima ih u svim društvima i u svim njihovim slojevima. Nasilje se ne događa njima. Nasilje se događa svima. Našim susjedama, prijateljicama, majkama i kćerima. I za njega nema opravdanja. Nasilje nije tajna. To je i vaša stvar. Ne zatvarajte oči. Ne podržavajte nasilje. Prijavite nasilje na žene. Jer šutnja ovaj puta nije zlata. Prijavite nasilje. Šutnja je krivnja. Nasilje nad ženama će uvijek biti out. Osvijestite to. Motivirajte svoje bližnje. Jer i vi činite razliku. Recite ne nasilju nad ženama. Recite da pravednosti. Ljudskost nema cijenu. A zajedno možemo više.